Očekujemo svake godine da ćemo nešto saznat, međutim, evo, svake godine ista priča. Dođemo samo da se prisjetimo, da položimo vijence, da se pomolimo i to je to. I onda čekamo da nas netko pozove na još jednu ekshumaciju. Imali smo, znači, prije 2 godine jednu i urodilo je plodom. Našli smo 4 tijela, odnosno posmrtne ostatke 4. Prije toga smo našli posmrtne ostatke 2, znači ukupno 6, znači od 21, ostalo je još 15, za sudbinu 15 još uvijek, ne znam. U proteklom ratu stradalo je 311 Hrvata Bugova, znači toga ima 21 nestalih, još za 15 tragamo, tražimo i nemamo njihova tijela. I evo, nadamo se da će tužilaštvo pokrenuti postupak i da ćemo i naći. Nema posla, nema rada, ljudi su otišli, posebno mlađa generacija i tako, tu je ostalo malo stariji i oni koji se snašli, koji imaju mirovine. Poruka današnjeg dana je da se nikada nikome ovako nešto ne dogodi kao što se dogodilo Hrvatima Bugojna. Hrvati Bugojna su u svojoj povijesti doživjeli najveću kalvariju tijekom agresije takozvane armije Bosne i Hercegovine i poslao bi još jednu poruku da današnji političari iz reda bošnjačkog naroda ne rade iste stvari, a očito i Sarajeva nam šalju iste poruke kao što su bile i 93. Ima života u ovoj Bosni i Hercegovini, bez obzira kakve prijetnje, kakve zle namjere, kakva mržnja se sijala, evo i Sarajevo ovih dana. I što je najgore, znači, kad mislimo da nakon 29 godina smo naučili lekcije iz prošlosti, naučili lekcije iz stradanja svih naroda u Bosni i Hercegovini, svih žitelja Bosne i Hercegovini, vidimo danas da bi neki opet ratovali, zbog opet neki prijetli, zbog nekih svojih ideala, ludih glava ili bilo čega drugog, da više ne budem grub.